13 evropskih zemalja, među kojima je i Hrvatska, dogovorile se oko COVID putovnica. Čeka se potvrda Europske komisije. Sljedeća prioritetna skupina za cijepljenje su turistički djelatnici. Ipak teško će do sezone biti i procijepljeni. Turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik, domaćin kvalifikacija za najveće strukovno natjecanje. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, pratite vijesti. Hrvatska i ostalih 12 članica EU postigli su dogovor za izdavanje COVID putovnice. One omogućuju onima koji su se cijepili ili preboljeli koronavirus pa i testirali da prisustvuju nekom događaju ili ljetuju izvan granica svoje države. Zrinka Majčica. Dok traje pandemija koronavirusa, COVID putovnice značile bi lakše kretanje turista. Njihovo uvođenje predviđa se do lipnja. A taj je dogovor uz 12 zemalja EU postigla i Hrvatska. Dakle, riječ je o digitalnom prikazu o cijepljenju. Nadamo se kako će to definitivno omogućiti bolji prelazak granica i da će se sve više ljudi odlučiti na samo cijepljenje kako bi im bio i olakšano putovanje. Naravno, COVID putovnice pomogle bi i u lakšem posjetu nekih događaja, ne isključivo putovanju u inozemstvo. Pravila ovise i od države do države, ali ono što je svima zajedničko je to da se preko QR koda može vidjeti je li osoba cijepljena, testirana ili je preboljela koronavirus. Znači, oni će imati digitalni prikaz sa najminimalnijim privatnim podacima. Riječ će biti naravno o broju cijepiva, odnosno dozi cijepiva koju su primili, vjerojatno o kojem je cijepivu riječ. A nameće se i razmišljanje je li ovo rješenje za opstanak turizma. Situacija je takva da bez obzira na cijepivo, dosta puta se traži PCR test, antigenski test, ono što se uzima vremena. A mi smo svi naravno navikli bi komotni, lijepo kad dođemo sa avionom, sletimo, neko nas dočeka, pođemo u hotel, amo tamo. Tako da bi to naravno da bi to značilo puno, ubrzalo bi putovanja, skratilo bi procedure, jer i sad kad se vraćaju doma, iz Hrvatske puno njih mora raditi PCR test da bi se potvrdilo da nisu se slučajno zarazili u Hrvatskoj, kad se vidi da ne mora ići u karantenu, tako da po meni COVID putovnica za turizam je jedna odlična stvar. Lista s kriterijima predana je na kontrolu Europskoj komisiji koja bi u idućim danima trebala donijeti odluku. Glavni je uvjet izbjeći diskriminaciju. COVID putovnica tako ne bi smjela biti alat za uvođenje obveznog cijepljenja na mala vrata. U posljednja 24 sata zabilježeno je 1936 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 12.096. Među njima je 1948 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga su na respiratoru 192 pacijenta. Preminulo je 25 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 115 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Izliječeno je 96 osoba. U posljednja 24 sata obrađeno je 510 uzoraka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 70 osoba pozitivnih na koronavirus. U samoizolaciji je 1138 osoba. Ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac najavila je kako su sljedeća prioritetna skupina za cijepljenje turistički djelatnici. Hoće li to pomoći u motiviranju gostiju za dolazak u Dubrovnik i koliko smo daleko od procijepljenih turističkih djelatnika, zna Robert Čarak. Ako želimo da nam ovo ljeto ulice izgledaju imalo nalik na ove snimke, moramo ispuniti neke uvjete. Tako je jasno kako će turisti dolaziti u države u kojima se osjećaju sigurno. Tome će sigurno pridonijeti procijepljenost stanovništva, ali i turističkih djelatnika. Pa svakako smatramo da je to zapravo sada jedan od najbitnijih faktora pri odabiru same destinacije kad se gost odlučuje na putovanje. Smatramo kako postoje tak procijepljenosti stanovništva, a i samim time naravno turističkih djelatnika koji su u izravnom kontaktu sa gostima mora biti što veći kako bi se Dubrovnika ili Hrvatska mogli plasirati na tržište kao jedna od najsigurnijih destinacija. Početkom svibnja na red za cijepljenje trebali bi doći turistički djelatnici, barem prema najavi ministrice turizma i sporta. Cijepivo bi najprije trebali primiti oni koji su u direktnom kontaktu s gostima. A pogotovo onima koji putuju negativni, znači imaš negativan PCR test, tebi je jako bitno da je ta destinacija procijepljena, pogotovo i konobar i domaćin i bilo ko s kim ćeš biti u kontaktu da je cijepljen. Ja. Turistički djelatnici, kako doznajemo, više su nego spremni na ovaj korak.
Pa obzirom na to da je Dubrovnik definitivno ovisi o turizmu i da će to biti jedan od najbitnijih faktora, smatramo kako će definitivno odaziv biti veliki pozitivan. Svi smo vidjeli što nam turizam znači, a ako je to uvjet za nekoga da radi, nema tu puno izbora. Sve ovo možda budi optimizam, no prema posljednjim izjavama iz našeg stožera nisu zadovoljni tempom cijepljenja. Do danas smo cijepili u našoj županiji 14.470 osoba prvom dozom, što čini nekih skoro 15% odrasle populacije i nešto preko 3.000 drugom dozom. U principu je manje nego što smo naravno na početku imali najave za cijelu Hrvatsku, su bile te brojke puno veće. Sad tek u travnju bi trebali dobijati nešto veće količine cjepiva. Veće doze najavljene su za svibanj i lipanj, pa će nakon starih osoba na red možda čak i doći turistički djelatnici. Turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik domaćin je regionalnih međužupanijskih kvalifikacija za natjecanje World Skills. Riječ je o najvećem strukovnom natjecanju na ovom dijelu Europe, a kvalifikacija u Dubrovniku trajat će do 21. travnja. Mirela Zijadić. Prva od pet disciplina bila je poslovanje hotelske recepcije, situacije check-in i briga o gostu. Natjecanje je gotovo, pokazali su to što znaju, upravo sada podržava ovo povjerenstvo naše prosudbeno da je osvrt što je bilo dobro. Malo im je nezgodno jer je prvi put ovako online, teško je sad ispred kamere sve to odglumiti, ono što bi inače odglumili da je uživo. Snašli su se koliko su mogli, bilo je pogrešak, ali bilo je i dobrih situacija, dobro su odradili. Državno natjecanje održat će se u Zagrebu od 11. do 13. svibnja. Ali na državnom će imati 8 modula, imat će i neobične situacije, check-in, check-out. Mislim, svi oni zadovoljavaju standarde, svi oni znaju taj nekakav obaviti posao u hotelu na recepciji, ali mi tražimo onu izvrsnost, to nešto više od standarda. Ovaj tip natjecanja je dobra prilika za uključivanje gospodarstvenika u proces obrazovanja i pripremanje učenika za tržište rada. No, ova škola mi je definitivno pomogla da se nađem u nečemu što volim. Također mi je i Marina zapravo bila dosta velik utjecaj da se na ovako nešto čak i prijavim, zato što sam vidjela kakav je uspjeh dobila i kakve je to mogućnosti može donijeti zapravo u životu. A Marina je također učenica turističke i ugostiteljske škole koja je 2019. godine pobijedila na državnom natjecanju World Skills Croatia. A nakon toga sam išla na svjetsko natjecanje, znači World Skills Russia u Kazanu, i tamo sam osvojila 5. mjesto i osvojila medalju izvrsnosti. To je na računu Hrvatske, znači na temelju cijele Hrvatske. Pa to mi je puno pomoglo zato što, znači, bavim se radom na recepciji i posebno mi je ovo u turističkoj školi pomoglo zato što turistička škola nudi praksu u raznim hotelima u Dubrovniku. Ostale discipline u kojima će učenici pokazati svoju izvrsnost su poslovanje turističke agencije, ugostiteljsko posluživanje, kuharstvo i slastičarstvo. Svim učenicima koji prođu kvalifikacije želimo puno uspjeha na državnom natjecanju u svibnju. U emisiji Na dnevnoj bazi gostovao je glazbenik Damir Kedžo, koji je govorio o svom posljednjem albumu, izazovima koje je pandemija donijela glazbenicima, drugim projektima i planovima na kojima radi, te o nastupu na Konovizi. Čućemo naravno Divlji vjetre i moj single Sjeti se, koji je izašao prošle godine, pjesma evo koja se i sad još uvijek lijepo vrti, mislim da je u top 20 najvećenijih pjesama u Hrvatskoj. Tako da zbilja dvije meni jako drage pjesme, uz ono prekrasne kadrove koje smo uspjeli snimiti, o kojima neću puno govoriti, jer dočekam da to ljudi vide u našem programu. U vašem programu 30.4. petak u 20 sati. Emisiju Na dnevnoj bazi možete gledati na našem Facebooku i YouTube kanalu. A putem nadležnog upravnog odjela za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo, grad Dubrovnik krenuo je s isplatama mjesečnog dodatka na mirovine za 769 korisnika i to u ukupnom iznosu od 162.500 kuna.
Riječ je o dodatku za mjesec ožujak za umirovljenike čija mirovina ne prelazi 1800 kuna. Tim se dodatak u iznosu 200 kuna isplaćuje svakog mjeseca, kao i za umirovljenike čija mirovina ne prelazi ovaj iznos, a čije su socijalne prilike dodatno posebno otegotne, te im se mjesečno isplaćuje dodatak od 500 kuna. Isto tako, do konca tjedna trebale bi biti provedene i uplate za 229 korisnika, osoba starijih od 65 godina koje nemaju vlastitu mirovinu, niti ostale prihode, a koje mjesečno od grada Dubrovnika primaju 300 kuna. Ukupan iznos za ožujak za ovu namjenu je 68.700 kuna. U vijestima Libertas televizije nastavljamo predstavljati kandidate sa izbornih lista, i one znane i one manje znane. Ivana Smilović. Jedan od HDZ-ovih kandidata za općinsko vijeće Župe Dubrovačke je Antonio. Ja sam Antonio Vojvodić, živim na Donjem Brgatu, imam 30 godina. Nakon završetka studija medije, kultura, društva, poslovnu karijeru sam započeo u Dubrovačkom vjesniku. Nakon malo više od 2 godine karijeru sam nastavio u jednom župskom hotelu. Ističe da je već dugo društveno aktivan i angažiran u svom mjestu, te se tako počeo baviti politikom. Najviše poticajem svojih sumještana koji su u meni vidjeli osobu pristupačnu, do koje je lako doći, koja je uvijek prepoznavala probleme i pokušavala ih riješiti u njihovo ime, i tako i sada želim nastaviti za cijelu župu. Svoje mjesto na listi Antonio je zaslužio dosadašnjim radom, koji želi samo unaprijediti. I vidim, imam svoju viziju Župe Dubrovačke, i ono što mogu obećati da ona moja politika, ako dobijem svoje mjesto u općinskom vijeću, da će biti konkretna, afirmativna, i da se nadam da ćemo uspjeti jednom novom, mladom snagom unijeti novu energiju u politički život Župe Dubrovačke. Još jedan kandidat za župsko općinsko vijeće je Mario iz Župke. Mario Previšić, 32 godine, magistar sam ekonomije, magistrirao na sveučilištu u Dubrovniku, diplomirao odnosno na temu plan razvoja turizma općine Župe Dubrovačke, i trenutno sam privatni poduzetnik. Na političkoj sceni pojavio se prije par godina. Počeo sam baviti politikom u komunikaciji s mladim ljudima koji me okružuju, koji nismo mogli ostati imuni na sve ove današnje probleme koji se pojavljuju u Župi Dubrovačkoj, i eto, otud neki bazni početni interes za politiku. Prvi put se na listi našao još 2017. godine, na nezavisnoj listi koju je tada nosio sadašnji predsjednik Župke Antun Bašić. 4 godine nakon dolazimo do jednog, rezultiralo je fuziranjem jedne 3 politike, a rezultat toga je župska stranka, današnja župska stranka, koja izlazi ove godine na lokalne izbore. Predstavljanje onih koji imaju želju predstavljati vas iduće 4 godine gledajte svaki dan u vijestima LTV-a. U Franjevačkom samostanu Male Braće fra Stipe Nosić predstavio je knjigu o klaustru samostana. Stvaranje knjige o prelijepom romaničko-gotičkom klaustru trajalo je otprilike godinu dana. Onda je eto došao trenutak da složim sve te priče u jednu knjigu, a što je posebno važno su fotografije koje je napravio fotograf Željko Šoletić. On je nekoliko dana s nama ovdje snimao da bismo mi zapravo imali pravu stvar, jer taj tekst bez fotografija ne bi puno značio. Gradnja Franjevačkog samostana i crkve unutar zidina započela je početkom 14. stoljeća, točnije 1317. godine. Našao sam, baš zahvaljujući čitanju te govoru kamene plastike, da izgradnja njegova ide od prvog pilona upravo ovdje u jugoistočnom dijelu, ide u smjeru kazaljke na satu. Sve figure, svi znakovi, svi simboli na kapitelima pričaju o tome u stvari. Fotografirati klaustar nije bio jednostavan posao. Klaustar je smješten sa 4 zemaljske strane svijeta.
I neki dijelovi su dobro osvjetljeni ujutro, neki su osvjetljeni lijepo poslije podne, neki su baš u podne, a ovaj južni dio baš i nije baš najbolje osvjetljen, pa onda tu trebalo malo i nekakvih ovako fotografskih umijeća da bi se nešto uopće od toga izvuklo. Klauster sadrži 120 stupova sa 60 kapitela, a gradnja je također počela u 14. stoljeću. Dakle, klauster je rađen u prvoj polovici 14. stoljeća, to znamo po smrti Miha Brajkova koji je umro 1348. Zapravo se spominje njegova udovica na ovome natpisu, ne stoji godina smrti, stoji da je grob tu, jeli, gdje je on napisao to, a tu negdje, dakle, desetak do 15 godina je mogla trajati ta izgradnja klaustra. Za sve one koji bi htjeli o klaustru naučiti malo više iz knjige Fra Stipe Nosića, možete je pronaći u muzeju Franjevačkog samostana. Sport. Od 18 sati na rasporedu je prva utakmica četvrtfinala vaterpolskog prvenstva Hrvatske. Jug će u Gružu ugostiti splitski Pošk, a druga uzvratna utakmica na rasporedu je već sutra od podne, također u Gružu. Bolji iz tog ogleda u polufinalu će na pobjednika susreta Primorje Solaris. Večeras od 20 sati budite u sportsku emisiju Južna tribina. Osim povijesnog uspjeha Dubrovačke Raguze, donosimo razgovor s mladim sugrađaninom Antom Kolundžijom, kojeg niti prometna nesreća i život u kolicima nisu omeli u bavljenju košarkom i tenisom. Otkriće nam i koji su to poteškoće s kojima se kao osoba s invaliditetom susreće u gradu. Je li mi zapravo dovoljno cijenimo naš život i naše zdravlje? Jesi li, evo, sad u toj situaciji zaključio da smo mi svi u nekim situacijama pomalo obijesni, nekim smo se krivim stvarima možda veselili u životu i veselimo. Mislim, što ima ona izreka kao svakome njegova muka najteža. To je tako jer džaba meni što ti meni ispričaš da je tebi i ovo i ono, kad ja imam nešto svoje što je meni teško, a to moje može biti 100 puta gore tvoga, može biti 100 puta blaže tvoga, ali ja se ne znam nositi s time i to meni bude dobro ili loše, zavisi ja. Što se tiče parking mjesta, to sam vidio da ljudi baš onaj ne poštuju ili ne znaju, sad ne znam šta je tu problem, ali na parking mjestu koje je označeno ono žutom bojom i sa onom invalidskim kolicima i ima pored ono kao da, isprekidano metali, žutom onom. Ljudi, dosta ljudi ne zna zašto je to žuto. U nastavku vijesti slijedi blok servisnih informacija. Zbog loših vremenskih uvjeta radovi na pristupnoj cesti za Pelješki most planirani za danas, zbog kojih je trebalo doći do prekida struje u mjestima Broce, Kobaš i Prapratno, odgađaju se za sutra u vremenskom periodu od 8 do 16 sati. Zbog neophodnih radova na dalekovodu sutra će doći do prekida struje u mjestima Kučište, Viganj, Nakovanj i Lovište u vremenu od 8 do 10 sati. Zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži Kučište, dio naselja od kućnog broja 65 do 83 doći će do prekida struje sutra u vremenu od 8 do 13 sati. Također sutra zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži na Osojniku će doći do nestanka struje od 9 do 11 sati u ulicama Nagojitići i Prodanići. Dežurna ljekarna je Gruž. HNB povukao je iz sustava 1,4 milijarde kuna, više donose poslovne minute. Središnja banka u četvrtak je bankama prodala 190 milijuna eura po prosječnom tečaju od 7,57 kuna za euro, čime je iz sustava povučeno 1,438 milijardi kuna. Hrvatska narodna banka u četvrtak je intervenirala na deviznom tržištu kako bi stabilizirala tečaj kune. Ovo je prva ovogodišnja devizna intencija, odnosno namjera sterilizacije kuna. Prethodna je održana krajem ožujka 2020. kada je bankama prodano 618,5 milijuna eura, a tečaj je stabiliziran na 7,61. U međuvremenu su održane 4 intervencije u kojima je HNB otkupljivao eure. Gledamo li previše u mobitel? Pitanje je to kojeg si svi postavljamo u digitalnom dobu, a odgovor je gotovo uvijek potvrdan. No pametni telefoni bi nas uskoro mogli upozoravati upravo na to.
Digital well-being ili digitalno blagostanje jedan je od pojmova kojim se želi ukazati na važnost mentalnog zdravlja usred prevelikog korištenja mobitela i digitalnih tehnologija. Google je razvio istoimenu aplikaciju koja mjeri vrijeme korištenja mobitela, a prikazuje i druge podatke poput koliko je ukupno vremena bio uključen zaslon, koliko je obavijesti došlo na zaslon i koliko je minuta utrošeno na pojedine aplikacije. Uskoro će u sklopu aplikacije biti pokrenuta mogućnost obavijesti koja će se pojaviti na ekranu kada uređaj detektira da se korisnik kreće, a gleda u zaslon. Upozoravat će na opasnost gledanja u mobitel za vrijeme hodanja, a osim opasnosti, dobar je to podsjetnik da se pravi svijet nalazi oko nas, a ne na mobitelu. Pogoršanje vremena zahvatilo je cijelu Hrvatsku, teško je stanje i na cestama. Snijeg i orkanska bura stvorili su mnoge probleme, naročito onima koji su na put krenuli s ljetnim gumama. Na jugu kiša i oblačno vrijeme uz jugo zadržat će se do sutra. Više vam donosi vremenska prognoza. Do kraja dana oblačno s kišom, lokalno obilnom, jugo u okretanju na jugozapadnjak prema otvorenom moru sjeverozapadnjak, najviša temperatura zraka do 16 stupnjeva. Grad Cavtat i Gorica danas su mjerili 13, Gružmo, Košica, Župa Dubrovačka i Gruda 14 celzijevih stupnjeva. Korčula 16, Vela Luka, Lastovo, Vidi, Metković 15, Mljet 13, Ploče 14 celzijevih stupnjeva. Sutra postupno razvedravanje, prije podne uz više oblaka, ponegdje kiša. Na Jadranu će jaka na udare olujna bura i sjeverni vjetar postupno slabjeti i okretati na sjeverozapadnjak. Najniža temperatura zraka od 4 do 9, a najviša dnevna uglavnom između 10 i 15 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u najzapadnijim dijelovima zemlje biti povoljnije u odnosu na prethodni dan. U ostalim krajevima se još prije podne mogu očekivati izraženije tegobe kod meteoropata i kroničnih bolesnika. Poslije podne i prema kraju dana u cijeloj će zemlji nepovoljan biometeorološki utjecaj oslabiti, pa će mnogi osjetiti poboljšanje općeg stanja. Toliko za danas u vijestima. Informirati se možete i dalje na našem Libero portalu. Večeras ne propustite emisiju Južna tribina. Hvala na pažnji i vidimo se sutra. Doviđenja!